na dugotrajnu zapuštenost, na nedovoljno ulaganje u građane, u dugotrajno uvjeravanje građana da njihov glas ništa ne vrijedi. Naravno da je izlaznost mogla biti veća. Ovo je veća izlaznost nego što je bilo prije, ali još uvijek je jako puno prostora da se građane izjasne i da budu su kreatori svoje političke sudbine. No, čini mi se da ipak HDZ nema priliku tako lako formirati svoju vlast, a mi svi ostali trebamo sjesti i razgovarati. Prije svega, vođeni svješću da bi u trećem uzastopnom mandatu pljačka i korupcija, razaranje države od strane HDZ-a moglo biti još i brutalnije, još i jače, jer više nema niti jedne institucije koja bi na bilo koji način tome mogla stati na kraju. Dakle, ako HDZ formira većinu, to je što se mene tiče kraj ove države. Ali mi ćemo se naravno nastaviti boriti i dalje. Spremni ste na razgovore. S kim ste spremni na razgovore? Morat ćemo razgovarati svi sa svima. Svi sa svima. Hvala.